Međutim, pčelinji otrov kao najmoćniji lijek na planeti. Znači, na planeti niti ga ima, niti ga je kad bilo, niti će ga kad biti. Takvo efikasnog lijeka kao što je pčelinji otrov. Prema tome, ja bih samo da se malo osvrnem na to šta su rekli određeni doktori oko toga. Recimo, tebi sam poslao spisak od doktora Stangaciju, Stefan Stangaciju iz Rumunije, koji je, nažalost, doktor u NATO-u. On je objavio oko 230 bolesti da se liječi pčelijim ubodima i drugim pčelijim proizvodima. Međutim, Plamen Enčević Sofije izjavio jednom prilikom u Mariboru da oko 800 se može liječiti. A jedan doktor Rus, znači on je 1994. objavio knjigu Apterapija. On je u toj svojoj knjizi napisao da se može liječiti oko 2000 vrsta bolesti.